jer zahvalnost daje smisao svakom životu. Jana, voda s porukom anđela. Alias Junior, zabavimo se zajedno. Popularna društvena igra od sada dostupna i tebi. Pogledaj sliku na kartici i objasni drugim riječima što vidiš. Ali pazi da ti vrijeme ne istekne. 1, 2, 3, što više slika pogodi ti. Alias, objasni to s drugim No, riječima. čekaj, level 11. Društvene igre Alias Junior i Alias Original potražite na prodajnim mjestima. Sve je bolje kad smo zajedno. Ovih blagdana isplati se uzeti i fiksnu i mobilnu uslugu, jer dobivate najviše. Vrhunske smartfone po odličnim cijenama. I najbolju mobilnu tarifu prvih 6 mjeseci za samo 1 kunu mjesečno. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Najbolja blagdanska akcija. Suha šunka kilogram 59,99. Kava Parkafe 500 grama 24,99. Orasi 100